Za saniranje štete poljoprivrednim proizvođačima koji su imali gubitke od afričke kuge svinja, vlada Srpske isplatila je dodatnih 833.000 maraka, što je polovina štete. Ipak ni borba protiv ove bolesti ne može bez politike. Tako gradonačelnik Bijeljine od ministarstva traži donošenje novog pravilnika koji je već na snazi i kojim je spaseno 3.500 svinja. I dalje traje borba protiv afričke kuge, a poljoprivrednicima kojima su zbog ove pošasti uginule svinje stiže nova pomoć. Putem kompenzacionog fonda vlada im isplatila više od 830.000 maraka. Na ovaj način smo obuhvatili preko 150 odštetnih zahtjeva kada je u pitanju šteta od afričke kuge svinja, što znači da na postojećih 300 žarišta koje sada imamo u Republici Srpskoj, 50% je već obrađeno i isplaćena šteta. Da bi se stalo u kraj ovoj zaraznoj bolesti, neophodno je da građani zaštite svoje svinje i da se pridržavaju propisanih mjera. Svi farmeri moraju digiti biosigurnosne mjere, moraju napraviti duple ograde. Ne smiju kositi svježu travu dala svinja, ne smiju žito koje se skine dala svinjama, jer virus ostaje ako tuda prođe divlje svinje 2 mjeseca aktivan. I dok svi zajedno, građani, veterinari, inspektori i resorno ministarstvo od pojave afričke kuge u Bijeljini rade na njenom suzbijanju, Ljubiša Petrović tvrdi da su bijeljinski poljoprivrednici prepušteni sami sebi. Tvrdi da se po pitanju izmjena pravilnika ništa ne čini. Peti i šesti dan kako se izgubio, a nismo imali nijedan konkretan prijedlog u smislu izmjena postojećeg pravilnika. Petrović bi trebao znati da je još juče u službenom glasniku objavljena izmjena novog pravilnika, a od danas je i na snazi. Ovim pravilnikom olakšat će se rad na terenu i povećati mogućnosti za spasavanje što više mesa od zdravih životinja. Nakon sastanka u Bijeljini koji je održan 27. odmah išli u izmjene pravilnika i želim da vas obavijestim da je taj pravilnik danas stupio na snagu, a odnosi se na dvije krucijalne stvari koje će olakšati rad na terenu i povećati mogućnost da što više spasemo mesa u Republici Srpskoj od zdravih životinja. Petrovićeve ishitrene reakcije sa nepotpunim informacijama demantuje i republički inspektor. Kod donošenja odluke dobijeljivanja u službenom glasniku treba da prođe 7 do 14 dana. Mi smo u subotu izmijenili koliko smo mogli sve te inicijative koje su bile 27. u Bijeljini. U subotu poslali u službeni glasnik preko urgencija, ministra i svi, izašao je danas, juče je izašao danas i postao pravosnažan. Znači, prošlo je 4 dana, to nema nigdje. Da u borbi protiv svinjske kuge niti jedna lokalna zajednica nije prepuštena na milost i nemilost resornog ministarstva i vlade, dokaz je i najavljeni sastanak u Bijeljini. Tu će stručnjaci dodatno razmotriti termičku obradu i način korištenja svinjskog mesa.